Emisija o srpskoj nacionalnoj zajednici u središtu Slavonije i Baranje. Informiranje na materinjem jeziku pripadnika srpskog naroda koji žive u našem gradu. Poticanje njihova kulturnog stvaralaštva uz očuvanje tradicije i običaja. Priča o poznatim i priznatim Srbima na ovim prostorima. Očuvanje nacionalnog i vjerskog identiteta. I još dosta toga u emisiji Srbi grada Osijeka na frekvenciji 99.1. Dobra večer, poštovani slušatelji. U predposljednjoj ovogodišnjoj emisiji Srbi grada Osijeka posvetit ćemo se retrospektivi događaja vezanih uz srpsku nacionalnu manjinu u našoj sredini, kroz prizmu crkvene zajednice kojoj pripadaju. Sugovornik urednika i autora emisije Marija Mihića ovaj puta je bio arhijerejski namjesnik i osječki paroh protojerej Aleksandar Đuranović. Razgovarali su u hramu u Uspenja Presvete Bogorodice Srpske pravoslavne crkve u Osječkom Donjem gradu. Hvala vama prije svega na pozivu i na prilici da se čuje i naš glas. Pozdrav naravno svim slušateljima Radio Laganinija i želim svima blagoslov od našeg zajedničkog spasitelja Isusa Hrista, Sina Božijeg. Idemo se malo osvrnuti evo na ovo razdoblje. Iza nas godina je na samome kraju, dosta ste radili, govorim iz onog iskustva da smo vas i mi medijski pratili, pa onda znam da je bilo dosta tih događaja, aktivnosti koje ste ili sami pokretali ili se u njih uključivali davajući određenu potporu. Pa evo iz jednog vašeg crkvenog kuta, kako biste uopće ocijenili godinu na izmaku? Moramo reći da smo u ovoj jubilarnoj godini, kada slavimo 300. godinu od podizanja prve pravoslavne crkve ovdje u gradu Osijeku, hrama Uspenja Presvete Bogorodice, imali niz događanja kako bi ovaj veliki jubilej naše crkve na jedan dostojanstven način obilježili, pogotovo imajući u vidu da se s ovim našim osječkim jubilejom poklopio veliki jubilej Srpske pravoslavne crkve, dakle 800. godina od autokefalnosti. Tako da smo u tom smislu imali, kažem, niz događanja, predavanja doktora Borisa Stojkovskog, bi prije svega možda istakao, koji je održao jedno divno predavanje temu Srbi u Slavoniji, Baranji i Zapadnom Srijemu, prije velike seobe, koji je na jedan praktičan i jasan način pokazao i dokazao naučno na osnovu arhivske građe da su Srbi na ovim prostorima živjeli mnogo, mnogo i prije nego što su se masovno naselili na ovo područje. Dakle, još u 14. 15. stoljeću se itekako spominje još ono, i tursko doba, ali ipak većinski dio našeg stanovništva se naselio ovdje posle velike seobe, dakle negdje krajem 17. stoljeća. Mi smo u tom smislu organizovali također jednu izložbu starih fotografija našeg hrama i pravoslavnih svetinja grada Osijeka. Štampali smo brošuru Hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Osijeku i ujedno i katalog izložbe koja je održana početkom 6. mjeseca ove godine. Dosta toga u svakom slučaju. Vjerujem da ste i zadovoljni. Uvijek čovjek teži da to bude još bolje i još više. Međutim, uvijek ima i onih objektivnih faktora koji na sve to skupa utječu. Naravno, evo, pored ovoga što sam malo prije spomenuo, mi smo u prošloj godini zaista mnogo, mnogo događaja vrlo bitnih i specifičnih i imali smo tu čast i priliku da budemo domaćini, odnosno Hrvatska radio televizija prenosila direktan prenos sa Svete arhijerejske liturgije za naš najveći praznik, za Vaskrsenje Gospoda našeg Isusa Hrista. Praznik Vaskrsa. Naravno, u tom smislu smo svečano proslavili hramovnu slavu po 300. put Uspenje Presvete Bogorodice. Organizovali smo također jedno vrlo važno pokloničko putovanje vjernika u svetinje manastire Rumunije, gdje smo u suradnji sa crkvenom opštinom Kopar iz Slovenije organizirali jedan divan put poklonivši se moštima i mnogo poštovane svetiteljke u našoj crkvi, prepodobne majke Paraskeve u gradu Jašiju na samome istoku Rumunije. Vera naša,
Srbi grada Osijeka. U drugom smo dijelu emisije Srbi grada Osijeka u kojoj ovaj puta gostuje osječki paroh protojerej Aleksandar Đuranović. Dotaknuli smo se aktivnosti u kojima je i Srpska pravoslavna crkva u Osijeku sudjelovala tijekom godine na izmaku. Također, prije nekoliko mjeseci imali smo svečani događaj osvećenja novoobnovljenog krsta na Aninome groblju. Krsta koji je podignut 1925. godine, ali evo koji je ovoj godini upravo sredstvima našeg episkopa Osječko-Poljskog i Baranjskog gospodina Heruvima, dakle njegovim ličnim sredstvima, krst je obnovljen i to je bio jedan pokazatelj i konkretne podrške i posebne pažnje novog episkopa prema osječkim vjernicima. Mi se također nadamo da ćemo u narednom periodu i kapelu našu koja se nalazi na njenom groblju obnoviti, s obzirom da postoji realna mogućnost i šansa da se kompletno groblje Svete Ane u Gornjem gradu u narednom periodu obnavlja i u tom kontekstu sredstvima Europske unije, odnosno iz fondova Europske unije, planirano je kompletno uređenje, a u tom smislu i naše kapele Svetoga Jovana Krstitelja na pomenutom groblju. Ovo je jedan dio grada, evo, u kojem i mi danas razgovaramo, Donji grad u Osijeku, zaista jedno ekumensko središte. Evo i Katolička i Pravoslavna crkva, jedna praktički uz drugu. Više puta ste mi rekli kako možete biti zadovoljni i tom međusobnom suradnjom, razumijevanjem i činjenicom da se radi na dobrobit ljudi koji su vjernici, koji znaju uvažavati jedni druge. Mi slobodno možemo reći da je Donji grad ovdje u Osijeku specifičan po mnogo čemu, a između ostalog i u tom smislu, jer je to jedino mjesto ne samo u gradu Osijeku, nego i mnogo šire. Imamo na tako malom prostoru, bukvalno na par stotina metara, i Katoličku crkvu, dakle, koja je posvećena Majci Božjoj, naš pravoslavni hram koji je također posvećen Uspenju Presvete Bogorodice, zatim protestantsku crkvu, nekada je to bila jevrejska sinagoga, tako da evo, to na najbolji način u stvari pokazuje koliko je u prošlosti i danas taj kraj bio multietnički, a mogu slobodno reći da je u našem evo sad vremenu u kome živimo ta suradnja i odnos zaista na visokom nivou. Surađujemo, evo upravo pred nama su sada i ovi ekumenski susreti krajem prvoga mjeseca, posjećujemo jedne druge, surađujemo, pomažemo, tako da je to evo jedan divan primjer kako bi trebalo i kako se može u stvari živjeti zajedno, a imajući u vidu da su takve ili slične događanja se događali onim najtežim vremenima za vrijeme rata, to ipak govori da Osijek ima jedan poseban duh tolerancije i ekumenizma, tako da želja nam je da to ostane i u budućnosti tako. Da se nadovežem, evo 2,5 godine ste u Osijeku, upoznali ste situaciju, jasno vam je da se kroz to jedno razdoblje može sada malo i objektivnije vrednovati sve ono što ste zatekli, što se u međuvremenu učinilo, jeste li zadovoljni? Pa evo, napunilo se 2,5 godine kako sam preuzeo Osječku parohiju, blagoslov našeg episkopa Osječko-Poljskog i Baranjskog gospodina Heruvima, i za nas je mnogo događanja, mnogo projekata. Ja bih istakao i činjenicu da evo sad se navršava godinu dana kako smo privremeno preuzeli u administraciju parohiju Čepin, koja je tu nedaleko od Osijeka, i evo možemo reći da smo u zadnjih godinu dana mnogo toga pokrenuli uz pomoć Ministarstva regionalnog razvoja Vlade Republike Hrvatske. Već na proljeće krećemo sa radovima na podizanju novoga hrama. U prošloj godini smo, zahvaljujući velikoj pomoći načelnika općine Čepine, gospodina Dražena Tonkovca, uspjeli smo očistiti, raščistiti one ruševine hrama i već na proljeće krećemo sa konkretnim radovima. Yeah.
Srbi grada Osijeka. Preostaju nam završne minute razgovora s protojerejom Đuranovićem, osječkim parohom iz hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Donjem gradu u Osijeku. Nešto ćemo saznati o planovima koje dakako uz pomoć vjernika nastoji realizirati Srpska pravoslavna crkva, o čemu Đuranović kaže. Paralelno sa podizanjem novog hrama u Čepinu, poduzeli smo niz akcija kako bi uredili i parohijski dom u Čepinu. Uz pomoć pomenute općine Čepin, našeg episkopa i dobrih ljudi, prije svega prilogom pravoslavnih, ali i drugih vjernika katolika koji nam obilno pomažu u Čepinu, moram reći da ćemo isto tako na proljeće krenuti sa uređenjem i parohijskog doma. Sredstva za uređenje krovišta su već obezbeđena. Imali smo jednu donaciju čak iz opštine Stara Pazova iz Srbije. Oni će nam donirati kompletnu stolariju za parohijski dom, PVC prozore i vrata. Tako da ja vjerujem da ćemo vrlo brzo u narednih par godina imati podignut novi hram Boži, jer vjernici Čepina pravoslavne vjeroispovesti itekako zaslužuju jedno dostojanstveno mjesto za molitvu i da ćemo vrlo brzo, vjerujem, urediti i parohijski dom gdje ćemo se moći okupljati. Koliko su se ljudi u svojoj svakodnevici opterećeni prije svega ekonomskim problemima, gdje mnogi napuštaju svoj dom, svoj zavičaj, posvetili vjeri ili udaljili od vjere i crkve? Ja mogu da primijetim u posljednjih nekoliko godina itekako je primjetan povećan broj vjernika na samom bogosluženju. To ipak nešto govori, ja sam zbog toga neizmjerno srećan i zahvalan Gospodu Bogu. Mislim da i naši vjernici prepoznaju naš zajednički trud i rad crkvene opštine ovdje u Osijeku. I mislim da bez obzira na sve poteškoće moramo pozitivno da razmišljamo, da se trudimo i da radimo, maksimalno da dajemo sve od sebe i sigurno sam da će i rezultati u tom smislu biti pozitivni. Evo, mi možemo da kažemo i to da smo uspjeli po prvi puta, da tako kažem, nakon Drugog svjetskog rata u jednoj srednjoj školi organizirati zvanično vjeronauku. Pravoslavnu vjeronauku pohađaju učenici medicinske škole ovdje u Osijeku, tri odjeljenja. Malo je teža situacija u osnovnim školama jer nemamo dovoljan broj đaka, đaci su poprilično, da kažem tako, raštrkani po gradu, imamo veliki broj škola, najčešće to bude 3 ili 4 učenika pravoslavne vjeroispovesti, a po zakonu mora biti bar 7 učenika da bi se formiralo odjeljenje, dakle razred, ali mi to na neki način pokušavamo da kompenzujemo kroz parohijsku vjeronauku, dakle kroz župni vjeronauku i ono što smo zahvalni i ministarstvu i vladi, dakle koji prihvaćaju i priznaju, dakle, onu ocjenu koju učenici dobiju na parohijskoj vjeronauci ovdje pri našoj crkvi, to im se upisuje zvanično i u svjedodžbu i ulazi im u opći prosjek. Bilo je govora, sjećam se i nekih prethodnih razgovora i sa vama i sa ljudima koji predstavljaju srpsku nacionalnu manjinu u gradu i županiji, o izgradnji Srpskog kulturnog centra. Odlično pitanje, to je jedna tema koja je, da kažem tako, priželjkivana možda i generacijama osječkih Srba i sada već mogu slobodno reći da su poduzeti konkretni koraci u tome smislu i da u narednih par godina možemo očekivati završetak radova na podizanju novog Srpskog kulturnog centra u gradu Osijeku. Ono što je bilo u domenu naučne fantastike do prije samo možda godinu ili dvije dana, na jedan čudesan i čudnovat način se počelo ostvarivati. Crkva kao vjekovna čuvarka tog nacionalnog bića je pokazala dobru volju i darovala u tu svrhu prostor i objekat, dakle zemljište starog parohijskog doma koji će isto tako na proljeće biti porušen i na tom mjestu će se graditi zgrada novog srpskog kulturnog i da kažem duhovnog centra koji će okupljati sve srpske institucije u gradu Osijeku na čelu sa crkvom, dakle tu je prosvjeta, tu je županijsko vijeće i ostale institucije koje djeluju ovdje na teritoriji grada. Sigurno sam da sve ono što se početkom naredne godine započne, da će se u narednih 3 do 4 godine i završiti. Bilo bi to sve u večerašnjoj emisiji. Na kraju nam preostaje još vam samo poželjeti sve najbolje u novoj godini. Neka vam je sretna i uspješna.
Emisija o srpskoj nacionalnoj zajednici u središtu Slavonije i Baranje. Informiranje na materinjem jeziku pripadnika srpskog naroda koji žive u našem gradu. Poticanje njihova kulturnog stvaralaštva uz očuvanje tradicije i običaja. Priča o poznatim i priznatim Srbima na ovim prostorima. Očuvanje nacionalnog i vjerskog identiteta. I još dosta toga u emisiji Srbi grada Osijeka na frekvenciji 99,1.